AI u medicini. To je nevjerojatno koliko mi već, znači danas, sa trenutno postojećim AI alatima i tehnologijom i modelima možemo jako puno napraviti i na razini nekakve predikcije bolesti. Pa neki su čak išli do toga da predviđaju kada će se neke bolesti razviti sa kojom statističkom šansom na vrijeme, znači uočiti to od ne znam, tipa od raka do nekakvih upala pa do psihičkih bolesti, do depresije. Znači kako ćemo ih uočiti, kako ćemo ih liječiti i kako ćemo ih ajmo reći nekakav čak i post-treatment i kako ćemo cijele bolnice, kako će funkcionirati odnos liječnika i pacijenta, znači cijeli nekakav ekosustav. Mene uvijek fasciniraju ti primjeri, jer mislim si ok, ako uspijemo pomoću umjetne inteligencije razviti nove antibiotike, kao što su neki, na primjer, navodili da se na tome radi, i to relativno uspješno, to je ogroman doprinos. Ne? Ako uspijemo razviti nove lijekove za rak, fantastično. Ako uspijemo razviti nekakve metode kojima ćemo mi preciznije targetirati koji lijekovi na koji način utječu na koje ljude i povećati im efikasnost. Znači svaka od tih pojedinih stvari je nešto što se odnosi na milijone ljudi, što povećava zdravlje, što produžuje nekakvu dugovječnost. Ja bih rekao, umjetna inteligencija u medicini je jedno od moja top 3 područja ili 4 koja pratim, koja su izuzetno zanimljiva.